I naš profil politički je jasan. Kao što je Sandra rekla, politike nema bez ideja, politike nema bez sadržaja, mi ćemo na tom sadržaju inzistirati. Pogledajte sve naše kampanje koje smo radili od kad smo se pojavili, uvijek smo gurali u prvi plan konkretne programe, konkretne ideje, konkretne teme i to se uvijek pokazalo kao dobitna kombinacija. Svaka kampanja koju smo radili, uvijek smo bili iznenađenje izbora. Uvijek smo imali više nego što su nas sve ankete davale i mislimo da je građanima isto tako bitno. Naravno da im je ključno da se većini građana vjeruje u ove zemlje, da se HDZ makne s vlasti, da stane ova korupcija i ova, mislim, potpuno nevjerojatno da na kraju je Ivan Turudić bio izabran za glavnog državnog odvjetnika i to je stvarno kap koja je prelila čašu mnogima, tvrdi Zoran Milanović da je i njemu to bila kap koja je prelila čašu. Zbog toga su naši saborski zastupnici, podsjetit ću, cijeli dan i noć prosvjedovali na Markovom trgu jer je taj potez HDZ-a bio doista bez presedana. I zato su i ovo su sve posljedice toga. Što su inzistirali na tome, unatoč protivljenju, ja bih rekao većine, gotovo sam siguran to, većine građana ove zemlje. Oni su inzistirali na tome i sada se dolaze posljedice takvog ponašanja. U tom smislu to je bitno, ali isto tako bitno je izgraditi Hrvatsku tako da se u nju ljudi vraćaju, tako da imamo jednakost na svakoj razini, jednakost u pristupu zdravstvenim uslugama, jednakost u pristupu socijalnim uslugama, jednakost u pristupu poslovima u javnim poduzećima i javnoj upravi, znači na svaki mogući način. Toga u Hrvatskoj, kao što vrlo dobro nema, i zato su mnogi građani iz ove zemlje otišli.